Za prvi test možemo biti zadovoljni, dobili smo 3-0. Ono što nam je malo falilo u tokom cijele utakmice, bila je ta totalna igra, odnosno angažman igrača kako u napadu, tako i u odbrani. Ipak dobili smo 3-0 zahvaljujući čistoj igri, tako da mislim da je ovo jedna dobra provjera koja nam daje mogućnost da nastavimo raditi na onome gdje smo stali. Znači, još fali mali automatizmi, naravno, između dizača i smečara, što je normalno, zadnja tri dana Rajko nije trenirao jer je bio povrijeđen. Sljedeće što nas čeka je jednostavno da nastavimo raditi kako smo počeli ovdje i naravno taj finalni turnir.